Pozdrav svima, ja sam Marko, dobrodošli u novi video. Evo u ovom videu ćemo pripremiti ovu sijačicu za sjetvu. Dakle, radi se o Amazone D7 Special. Uljna getriba, 2,5 metra. Evo, prije svega hoću ovo ulje promijeniti, jer je stvarno ružno izgleda, nemam pojma. Pa promijenit ću ga, međutim nigdje ne vidim nikakav ispust, tako da probat, možda ja i nešto krivo gledam, ali na ovoj kutiji apsolutno ništa nema osim ovog oka za kontrolu nivoa. E sad vidjet ćemo, ne bi skidao ovo sve, cijelu kutiju da istresem, nego ću ispustit, probat s nečim, izvuć ulje i gotovo. Sipat novo i to je to. Evo, pokušat ću izvuć sa ovom pumpom na bušilicu što ide s njom naftu. Pretačem. Evo, probat ću s tim izvuć. Sad ćemo vidjeti šta će biti. Evo, uspio sam dosta fino izvući isprat, sipao sam nafte da isperem to sve, sve sam izvukao. Evo, sad ću sipat novo ulje. Evo, novo ulje unutra. Evo, sada ću ju tarirat. Dakle, sijačica je 2,5 metra. I po kako sam izračunao, znači ova dimenzija gume, da bi dobio 100 dio hektara, moramo krenuti 21 krug. Znači imam na ovoj, imam ovu ručku za okretanje. Znači okrenem 21 krug, ovdje curi sjeme, znači stavio sam ovu tepsiju. Tu curi sjeme i važem sjeme i puta 100 je sjetvena norma. Evo, tako, znači sjemena ima. Sad ću prvo odvrtit nekoliko krugova. Znači da sjeme krene, da se napune ovi dole valjčići. I onda ću krenit sa brojanjem.
Evo, prvim vaganjem je ispalo 105 po hektaru. Znači sad ću ovo onda još pojačat pa ćemo vidjet. Evo, sijačica je tarirana na 230 kg po hektaru i sad evo imam zamijeniti 5 žica ovih na grabljama. Evo, jednu sam stavio novu, međutim moram ih sve staviti nove i onda ove stare su istrošene i sad ova nova je 5-6 cm duža, tako da ću morat ove nove malo skratit, ali nema veze.